Ništa, imate broncu od prije koliko manje od mjesec dana koju ste osvojili. Vjerujem da su sad želje svakako velike i za ovo svjetsko prvenstvo. Kakve planove imate, šta pripremate? Pa da, evo, prije dva tjedna smo se vratili iz Belgije, iz HZ Vinkla sa broncom, sa evropskog mlađe seniorskog. Tako da mislim da smo u formi, jesmo sigurno, već do dugo vremena. Od svjetskog mlađe seniorske, tako je sad i evropsku mlađe seniorsku i sad svjetsko. Generalno ovo je nama prvo svjetsko na seniorskoj pravoj razini, tako da nemamo neka ogromna očekivanja. Svi mi znamo da je nama neki cilj biti u onoj kvoti za Pariz koja je 11 čamaca, tako da sam ulazak u B finale bi nama već bio, nam reći, neki zadovoljavajući cilj. Ali opet, kažem, imamo prvo sad tamo provjeti uopće kako to izgleda, kažem, prvi put da nam je to seniorsko svjetsko. Bez obzira što imamo iskustvo od prije, ali opet vidjeti kako to izgleda, pokazati najbolje što možemo, dati sve od sebe i utrkivati se. Pa tako je da imamo, još od prošle godine imamo dvije bronce sa svjetskih kupova, tako da već smo zakoračili u seniorsko veslanje, ali mislim da je ovo stvarno svjetsko seniorsko prvenstvo, da je to neka druga priča, da su to stvarno jake ekipe, još pogotovo u dvojicu bez puno posada u jako malo sekundi, tako da moramo se primeriti na svakakav rezultat i stvarno dati sve od sebe, utrkivati se i biti što brži možemo. Hvala vam. Hvala vama. Hvala, i sretno. Hvala.